Dobro vam jutro iz Čakovca i mi se nadamo kako naši učenici nemaju tih problema. Provjerit ćemo i naravno da ćemo vas o tome obavijestiti. Međutim, problema imaju mještani međimurskog mjesta Hodošan. Naime, u njihovom mjestu postavljeni su odašiljači, telekomunikacijski odašiljači i ne bi to ni bio takav problem, nego oni su uvjereni i smatraju kako im oni itekako štete zdravlju. Odlučili su tome stati na kraj i to na način da će prosvjedovati. Na jednom od takvih prosvjeda bili smo mi. Međutim, najavljuju kako će prosvjedovati tako dugo dok se nešto po tom pitanju ne učini. Malignih je bolesti u Hodošanu 40% više od prosjeka, tvrde mještani, te sumnjaju da je uzrok i elektromagnetsko zračenje dvaju repetitora u središtu mjesta. Njihova su svjedočanstva potresna. Zloćudni tumor na mozgu, glioblastom, to je tumor koji napada imunske stanice. 17 mjeseci smo se borili razno raznim liječenjima, međutim, to je bolest koju ne možeš pobijediti. Ostala sam prije par mjeseci bez supruga sa dvoje male djece koji je obolio od karcinoma. Ja sam kao prvi susjed za to da se taj repetitor makne. Ne toliko možda za sebe, nego za naše potomke. Mi taj problem njima pričamo već, tako reći, jednu deceniju, a niko nije učinio ništa. A stradanja su teška, katastrofalna. Uoči produžetka ugovora s jednim operaterom, na njihovu je peticiju i na zahtjev mjesnog odbora reagirala općina. Da se, znači, repetitor iz mjesta van mjesta. To je jedina mogućnost koju možemo napraviti. Na privatnoj parceli mi nemamo nikakav utjecaj niti po jednom zakonu. Drugi antenski sustav ostaje postavljen je na privatnome zemljištu. Susjede nitko ništa nije pitao. Mještani ondje namjeravaju svake nedjelje prosvjedovati. Zakon uopće ne štiti ljude što se tiče elektromagnetskog zračenja, jer u Hrvatskoj državi može svatko izgraditi po ovom zakonu repetitor gdje želi. Mišljenja su da zasigurno postoji svima prihvatljiva lokacija izvan sela i da se njihov glas mora čuti. A da bi se čuo glas osoba s invaliditetom, provodi se zagovaračka kampanja Drugo lice invalidnosti. Održava se u nekoliko hrvatskih gradova, danas je u Varaždinu, a njoj je cilj probuditi svijest, pogotovo kod poslodavaca, o tome kako osobe s invaliditetom imaju itekako puno znanja, vještina i mogućnosti, a što sve oni mogu, znaju i umiju, pokazat će od 13 sati na Varaždinskom korzu i naravno da ste svi itekako dobrodošli. Mi vas s ovom pozivnicom lijepo pozdravljamo iz Čakovca. Doviđenja.